ozbiljno pristupili ovim izborima. Rekao bih nikada ozbiljnije do sada, i to prvo sa sjajnim, kvalitetnim, sadržajnim i sveobuhvatnim programom koji se s namjerom zove Hrvatska snažna i važna. Mi smo, kao što se možda neki od vas sjećaju, mnogi od vas su dugo u politici, 2013. kada smo išli po prvi put u izbore za Europski parlament, imali slogan koji je bio primjeren tom trenutku. U tom trenutku smo rekli da želimo biti hrvatski glas u Europi. Poslali smo poruku skromnosti, poniznosti, realnosti, dobrog sagledavanja naše pozicije kao zastupnika i zastupnica koji će ući tada u zadnju godinu mandata u tom trenutku aktualnog saziva Europskog parlamenta od 2009. do 2014. Činili smo to u tom mandatu, u mandatu 14-19, činili smo sada 19-24. Sada smo rekli da nam je slogan snažna i važna Hrvatska. Otkud takva velika promjena u pristupu u 11 godina? Pa ta promjena je došla kao logičan slijed evolucije hrvatskog položaja u mandatima naših dviju vlada i u provođenju politike modernog suverenizma koji je okosnica onoga što radimo na nacionalnoj razini, na europskoj razini, a efekte vidimo na županijskoj, gradskoj i općinskoj razini, efekte vide naši građani, efekte vidi naše gospodarstvo i naši gospodarski subjekt. Našim trudom i zalaganjem da ispunimo sve kriterije za ulazak u šengenski prostor, našim trudom i zalaganjem da ispunimo sve kriterije i uđemo u europodručje, i to prvi put u povijesti proširenja Europske unije u toj dublje integraciji, da je jednoj zemlji, jednoj vladi u konačnici, pošlo za rukom da uđe iste godine, istog mjeseca i istog dana i u euro i u Schengen. To osim Hrvatskoj do sada nije nikada uspjelo nikome, a pitanje je da li će uspjeti. Zahvaljujući svojem znanju, obrazovanju, iskustvu, u konačnici vještinama političke komunikacije, koja za nas znači ne stvaranje neprijatelja, ne vrijeđanje drugih, ne lupanje pred nosom vratima, nego obrnuto, građenje partnerstava, savezništava, dijaloga, argumentiranih rasprava, nastojanjem da se kreiraju odnosi i povjerenje u kojima će vam i ljudi koji nedovoljno ih poznaju dosije koji su u Hrvatskoj bitni, dati potporu kada je to ključno, pa onda ovo važna u biti znači utjecaj na Hrvatsku. Hrvatska koja nakon 11 godina članstva ima reputaciju da je zemlja koja zna kako artikulirati svoje interese, kako to vi koji ste u gospodarstvu ili bilo koje drugoj sferi života jako dobro znate, cijeli proces odvesti od A do Ž, a ne negdje zapet i odustat, nego odvesti od A do Ž, provesti tu politiku, da mi danas imamo u ovom desetljeću na raspolaganju 25 milijardi eura europskih sredstava za ravnomjerni regionalni razvoj Hrvatske, za poljoprivrednu politiku, za obnovu od potresa, za investiciju u zdravstvu, za investiciju u prometu, za potporu u gospodarstvu, za ulaganje u vodnu komunalnu infrastrukturu, za ulaganje u centre za gospodarenje otpadom, staviti Hrvatsku na 4 transeuropska prometna koridora. To se nije dogodilo zato što nas je neko tamo htio upisati, nego zato što smo našli način kako da uz Njemačku budemo jedina članica Unije koja na 4 transeuropska prometna koridora. I na koridoru Rajna-Dunav, i na koridoru mediteranskom, i na koridoru Baltik-Adriatik, i na koridoru Zapadni Balkan-Istočni Mediteran. I zato smo povukli te crte koje su išle od Zagreba preko Zagreba prema Splitu, kako bismo i Dalmaciju uključili u prometne koridore, jer to znači da su to pravne pretpostavke kako bi sutra iznalazili financijska europska sredstva za realizaciju projekata i ulaganje u ono što je nama strateški bitno.
E to ne mogu napraviti ljudi koji o procedurama ne znaju ništa, o politikama ne znaju ništa, o tome kako dobiti pravu informaciju, pravovremenu komunikaciju sa hrvatskom vladom, sa pojedinim resorima, sa hrvatskom diplomacijom i onda na razini Europskog parlamenta utjecati da pojedina izvješća o Hrvatskoj budu pozitivna, da ljudi koji ih pišu budu ljudi s kojima smo mi u dobrim relacijama. Nemojte misliti da je bilo slučajno ili da se dogodilo eto tako stjecajem okolnosti da su izvjestitelji o našem članstvu i u Schengenu i europodručju u Europskom parlamentu bili kolege, ovaj put jedan iz Portugala, a drugi iz Rumunjske, koji su, šta mislite, iz koje europske političke obitelji? Znate? Oba su naši, kolega iz EPP-a, ljudi koji su došli tamo gdje smo se potrudili da dođu baš oni, da posjete Hrvatsku, da shvate što nam je bitno, kad nam je bitno, u kojem tonu nam je bitno, kako će koja rečenica zvučiti, kako će preporuka biti, kako će proći. I na pobjedili uvjerljivo na ovim izborima za Hrvatski sabor, da još jednom pokažete tu vrstu volje, elana, entuzijazma, da podržite listu broj 5, listu HDZ-a, koja će i uz vaše glasove biti još jednom pobjednička i u drugom poluvremenu poraziti opoziciju i neka budu u oporbi sljedećih nekoliko godina i u Hrvatskom saboru, a i u Europskom parlamentu. Hvala vam lijepo.